Rijeka se pridružila ekološkoj akciji Sad za planetu Zemlju. Sinoć je na jedan sat ugašena javna rasvjeta na više lokacija. Dio korza prema gradskoj Uri, trg 128. brigade Hrvatske vojske, trg Riječke rezolucije. Lokacije su na kojima je u 20:30 zavladao mrak. Dio je to akcije koju organizira Svjetska nevladina organizacija za zaštitu prirode. Diljem svijeta ugasila su se svjetla na jedan sat s ciljem podizanja svijesti o klimatskim promjenama i prekomjernoj potrošnji zemljinih resursa. Akciji su se pridružili i građani gašenjem svjetla u svojim domovima. Na taj način su osvjetlili problem klimatskih promjena u svijetu. Sad za planetu Zemlju pokrenut je 2007. godine u australskom Sidniju, kada je 2,2 milijuna ljudi i više od 2000 poslovnih subjekata ugasilo svjetla kako bi podigli glas protiv klimatskih promjena. Samo godinu dana kasnije akcija je postala globalni pokret s više od 50 milijuna sudionika u 35 zemalja svijeta. Svake godine broj sudionika se povećava. 2009. godine akciji se pridružila i Hrvatska. Sinoć je tako u Hrvatskoj 70 gradova isključilo rasvjetu znamenitosti javnu rasvjetu trgova i ulica. Time su i ove godine podržali ovaj najveći svjetski pokret za zaštitu okoliša.